Nakon poražavajuće statistike u prošloj godini, današnji dan kao da je probudio malo više optimizma kako u rodilištu županijske bolnice u Livnu, tako i u javnosti. Prošle godine smo imali 294 poroda, ove godine imamo 47. Danas smo malo popravili taj broj sa 40 na 47, što je prije bilo češće na našem rodilištu, sad je nažalost to ovako rijetkost. Ali nadamo se da će u buduće biti bolje. 4 dječaka i 3 djevojčice na svijet su stigli u periodu od 11 sati, a na 5. dječaka se još čeka. Jedna od porodilja je svoje prvo dijete carskim rezom rodila prije 4 dana. Tim je savršen, daju sve od sebe. Evo, ja sam se začudila ovih dana koliko te sestre, liječnici imaju posla, kako predano rade. To je fantastično. A uz krevetić njene bebe je i onaj sa noćašnjim blizancima iz Tomislavgrada. Mladom specijalisti iz Livna ovo je prvi ovakav dan, a trenutak rođenja novog života poseban je, kaže, premda se kroz školovanje i praksu spremao za to godinama. Zadovoljstvo je ogromno nakon svakog poroda i stvarno to je ono napuni energijom za nove bitke, za nove porode. To ko nije doživio, teško se može opisati. Za našeg boravka na odjelu montirali su i donirani topli krevetić za bebe. To je krevetić koji će nam služiti za reanimaciju odmah nakon poroda i za utopljavanje bebe, to su oksigenaciju. Ja se nadam da nam neće često trebati sve njegove funkcije, ali bar ovu da malo ugrijemo bebicu i da je malo aspiriramo, to je u stvari redovan postupak poslije svakog poroda. Naročito nakon poroda obavljenih carskim rezom, kojih je danas mnogo više za razliku od prije 20 godina, ističe naš sugovornik, kaže kako je na godišnjoj razini zastupljen sa 25 do 35%.